Pa u najkraćim crtama i unatoč dugoj pripremi koju imam, u uvodu ono što ću ponoviti, ali moram ponoviti radi javnosti, našu povijest u najkraćim crtama, reći da se Hrvatska država gradila kroz stoljeća uspona i padova, da bi konačno s Domovinskim ratom, s hrvatskim braniteljima, prvim hrvatskim predsjednikom Franjom Tuđmanom, ali i cjelokupnim hrvatskim narodom u Hrvatskoj, u domovini, u Bosni i Hercegovini, u dijaspori i svim hrvatskim građanima izborili se za samostalnost, suverenitet i državni integritet. U izgradnji snažne države sa razvijenim demokratskim institucijama u proteklih 30 godina nagledali smo se svega, također uspona i padova, ali i svakakvih aktera na političkoj sceni. Od onih s plemenitim namjerama do onih koji svoju poziciju vide isključivo zbog osobnog probitka i u tu kategoriju ubrajam i aktualnog predsjednika Vlade Republike Hrvatske, izvjesnog AP-a. Gospodin Andrej Plenković sve očitije pokazuje svoj pravi karakter autokrate i sve se dalje čini maska umivenog briselskog lica. Do izražaja dolaze njegove autoritarne crte i sve je jasnije i mislim svima u ovoj državi da je pokrovitelj ovih ružnih, sramotnih, za državu pogubnih korupcijskih afera za koje su odgovorni ljudi koje je on birao, njegovi najbliži, a koje sada tako zdušno skriva i brani. Ali na kraju priče, kad dogori i dođe požar njemu do vrata, odrekne ih se i oni završe u Remetincu. Prije nešto manje od 3 mjeseca Domovinski pokret je predstavio svoj program 10 domovinskih stupova za preobrazbu Hrvatske, od kojih je domovinski duh na prvom mjestu. Što je domovinski duh? Domovinski duh je nešto što svi mi osjećamo, prepoznamo, osim izvjesnog AP-a, i kroz prizmu ove aktualne problematike, a govorimo o korupciji, on bi značio izgradnju snažne i funkcionalne države, a to bi prije svega značilo nekoliko stvari. Pod broj 1, trodiobu vlasti, gdje je posebna odgovornost na pravosudnim istražnim organima koji ne smiju niti jednog milimetra, niti jedne milisekunde biti ovisni o politici i utjecajima politike. Pod broj 2, to je jednakost svih građana pred tim istim institucijama, bez da stranačka iskaznica ili garancije izvjesnog AP nešto znači. Treće, to je odgovornost na svim razinama državne vlasti, od službenika, namještenika do izabranih državnih dužnosnika. 4, to je poticanje javnog sektora koji mora biti u službi svih građana, a ne samo odabranih. I 5, funkcionalno tržišno gospodarstvo. Sad sam evo sreo gospođu Jeckov, što to znači? To znači da sve tvrtke imaju jednake šanse, da su otvorene u utakmici, a ne po državi da nam se visoko rangirani dužnostnici šeću s popisima tvrtki koje su u povlaštenom položaju. Ako promatramo ovih 5 kategorija koje sam naveo kroz domovinski duh, jasno je da Andrej Plenković iskazuje više nego značajan deficit u demokratskom promišljanju, a kroz ovu prizmu, to bi bio jedan krak, kroz ovu prizmu njegove najnovije inicijative, izmjena Zakona o kaznenom postupku, gdje pokušava ugasiti slobodu govora, slobodu iznošenja argumenata i vama novinarima i svima koji se obraćaju javnosti, govori zapravo i ocrtava taj jedan karakter vremena, bivših vremena, vremena golih otoka, zatvaranja ljudi zbog slobode govora i svega drugoga. Sve više to nekada umiveno briselsko lice podsjeća na onaj stereotipni tip balkanskog političara koji je izrastao iz blatnjavih vojničkih čizama i koji je obučen
u sivo maslinasti vojnički šinjal sa činovima i oznakama majora i koji gleda smrknuta lica ako mu se ne podvlađuje, ako ga se ne dvori ili ako mu se kaže kriva riječ, koliko god ona bila istinita. Na taj način, nažalost, izvjesni AP razgrađuje i onako krhke temelje Hrvatske države, jer razgrađuje ono što je svetinja za svaku jaku demokraciju, a to je neovisnost i ustavnost i garantiranost trodiobe vlasti, odnosno u ovom slučaju organa gonjenja. Plastično i prebacujući na ovaj slučaj, ono što će vas zanimati je izravan upit Andreju Plenkoviću. I to ćemo ga tražiti i u Saboru. I evo, ima vremena, svo vrijeme ovog svijeta da se pripremi. Treba odgovoriti samo na dva pitanja. Je li istina da je u prostorijama Vlade Republike Hrvatske, evo tu preko puta Markova trga, primio svoju miljenicu, ali osumnjičenicu iz afere Software, bivšu ministricu, i je li istina da je ona ušla na nekakve stražnje i bočne ulaze, a ne na glavne ulaze? I koliko puta je to napravio? I pitanje broj dva, je li joj u tom razgovoru garantirao i nudio da će sve biti u redu i da joj se ništa neće dogoditi iz aspekta progona i rada istražnih organa? Pitanje za sve nas, tko nas to vodi i kuda idemo kada prvi čovjek vlade prima na bočne ulaze osumnjičenike, uskokove osumnjičenike, ljude dakle koji dolaze iz istražnih zatvora i koje toliko zdušno brani, drži u predsjedništvu svoje stranke, drži blizu sebe? Odgovorite sami. Je li to ono čemu 30 godina od uspostavljanja slobodne Hrvatske države, je li to ono čemu težimo, je li to put kojim želimo ići, je li u tom putu vidimo perspektivu za sebe, svoju djecu, sve ljude koji žele živjeti slobodno u Hrvatskoj, slobodno i prosperitetu u Hrvatskoj? Andrej Plenković, to je rekao i jučer i prekjučer, ovo ne želi vidjeti kao problem, ovo gura od sebe, jer je polako taj požar došao do njegovih vrata. I jučerašnji, odnosno prekjučerašnji istup gospođe Josipe Rimac vam najbolje govori kakva je situacija trenutno u Hrvatskoj i koliko je zapravo Andreju Plenkoviću stalo da u suradnji sa svojom drugom miljenicom, glavnom državnom odvjetnicom, da je zadrži i da ga se sačuva. I nastup i istup gospođe Rimac ne treba nikako drugačije shvatiti nego kao izravnu poruku izvjesnom AP-u da vidi da se lako dođe u medije, da se može pričati i da se, a on to zna, svašta može ispričati. Poruka je jasna i nedvosmislena i AP, ali i glavnoj državnoj odvjetnici koja se kunila kako ne pozna gospođu Josipu Rimac, pa kad su izašli prijepisi SMS dopisivanja, odjednom ipak poznaje, ali ništa više od toga, nikad s njom nije službeno razgovarala, pa izađe drugi serijal SMS poruka, pa odjednom su razgovarali. Što je treće? Treće će biti da su razgovarali upravo o vjetroelektrani i vjetroelektranama, ali da je to bila šala. Mislim da hrvatskom narodu i hrvatskim građanima treba biti jasno da se vladajuća kasta šali sa hrvatskim narodom, sa svima nama, sa našom budućnošću, i mislim da hrvatski narod mora u sebi prizvat snagu svojih predaka koji su kroz stoljeća sačuvali taj domovinski duh i u konačnici ostvarili slobodnu Hrvatsku državu i iskoristiti taj domovinski duh kako bi vratili Hrvatsku državu na staze na kojima zaslužuje biti, staze države jednakih šansi za sve, a ne samo za povlaštene, one koji sjede na vrhu piramide
a mislim da to i napetost i u izričaju i u držanju i u govoru izvjesnog GP-a govori i iz njega zapravo vrišti da jedna činjenica da se Hrvatska umorila od njega, ali izgleda da se i on umorio od Hrvatske.